Ako vučemo energiju bivših partnera unutar sebe, ne očekujemo stabilne ljubavi dok god ju ne transformiramo. Stvar je u tome na koji način naš mozak još uvijek drži energiju bivših u našem unutarnjem svijetu. Možda preblizu, kao preveliku, kao emocionalno nabijenu kroz ljubav, mržnju, ljutnju, sažaljenje, kako god ne valja, jer novi odnos ne može na to pustiti zdravi energijski korijen. Međutim, svaka se energija, pa i ona jako teška, poput ambivalentne tuge, može transformirati između ostalog s pomoću nečeg što u NLP-u zovemo submodaliteti. Mi možemo promijeniti način na koji je to iskustvo zapisano u našem umu, a kad se ta struktura zapisa promijeni, mijenja se emocija. Poanta nije zaboraviti ljude koji su bili dio našeg života, već da ih mozak spremi na najzdraviji način za nas i na pravo mjesto u prošlosti. Ako želite zaviriti u svijet NLP-a, registrirajte